Emocije i stisak ruke za rastanak. Nakon niza godina zajedničkog djelovanja, četiri službenika župe Svetih Filipa i Jakova iz Vukovara su dobili premještaj. Među njima i sam župnik koji je ovdje boravio posljednjih 18 godina. Naravno da su nam uvijek nekako najdraža djeca i mladi, da smo s njima se nekako krenuli stopiti, jer su u pitanju generacije, to su mladi ljudi kojima treba ne samo posvetiti pozornost, nego i rasti zajedno s njima. Nastojali smo gledati ono što je potrebno učiniti ovom našem gradu Vukovaru, počevši od pastoralnog centra, Doma Svetoga Franje, Franjevačkog muzeja Vukovar. Kod projekata treba spomenuti i izgradnju novih stuba fra Marka Kurolta, a ostaće zapamćeni i po karitativnom djelovanju. Gradonačelnik Ivan Penava zahvalio im se na doprinosu vjerskoj zajednici tijekom službe. Bilo je lijepih trenutaka, jako puno. Puno slavlja, puno procesija, puno obljetnica, puno svečanih trenutaka gdje smo slavili život u Vukovaru i kroz nova krštenja, rađanja i onih tužnih neizostavno. Postupku smo dovršetka crkve u Borovu naselju, popis žrtava iz Domovinskog rata, Drugog svjetskog rata, evo, kronologija Franjevačkog samostana, drugo izdanje. Istaknuo je i kako je Vukovar sve ovo vrijeme duboko povezan s vjerom i Franjevcima, koji su kroz nesebično djelovanje ostavili poseban trag. Odlazeći odavle, iz ovoga grada, iz ove župe, iz ovoga samostana, iz župe u Sotinu ili negdje drugdje, uvijek ostaje dio nas prisutan i nadalje. Kao da dijelimo svoje srce, kao da komadžić srca ostaje u Vukovaru, a ostalo će biti dano onima drugima. Zahvalni i radosni što smo mogli služiti i što ćemo moći još onim ostatkom snaga svojih nastaviti negdje drugdje, nosimo vas u srcu. Zahvale će naknadno biti uručene fra Matiji Marijiću i fra Mislavu Lukačeviću, koji nisu bili u mogućnosti nazočiti prijemu.